Moj ulog 5200 dolara, 52 tjedna, svaki tjedan 100 dolara u novoj rubrici na kanalu Dolar Cost Average. Nema prodaje, to je jedno od najvažnijih pravila. Sljedeća 52 tjedna, sve što kupim svaki tjedan neću prodati i ovdje ćemo zajedno pratiti razvoj situacije, koliko sam napravio, koliko je išlo gore ili ne daj Bože, koliko će ići dolje. Ali nećemo tako negativno razmišljati. Tržište je dolje, povoljna je situacija za dolar cost average tehniku, to je moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet, nije kripto savjet i to odmah morate znati za ovu rubriku koju ćete gledati u sljedeći godinu dana svaki tjedan. Sve što vidite ovdje, Svaki moj potez je isključivo moj vlastito plod razmišljanja mog vlastitog, moje, moje osobne mišljenja, moj osobni stav, nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa u ovom videu, u ovom serijalu i na ovom kanalu nije, nije bilo i neće biti nikada financijski ili kripto savjet vi prije bilo kakve odluke prije kakvog poteza vi morate uvijek napraviti vaše vlastito istraživanje, kripto tržište je rizično, budite pametni, budite sami poteze, nemojte da vas ikad iko na išta nagovori. U ovoj rubrici donio sam neka pravila i biti će jako zanimljivo. Ovako, svaki tjedan 100 dolara ja raspoređujem gdje ja mislim u tom tjednu da je dobro ulagati. Nema prodaje, to je važna stavka. Neki projekt neka ode puta tri za šest mjeseci, nema prodaje za šest mjeseci. Ovo je DCA tehnika i držat ćemo godinu dana pa da vidimo gdje će nas dovesti ulazak u nove projekte. Naprimjer, proće 7-8 mjeseci, ja nađem neki projekt i kupim ga, to može. Ali ne smijem prodavati projekte u koje sam već uložio. Znači, portfolio će se vjerojatno širiti s vremena na vrijeme. Za početak ćemo početi raspoređivati 20 dolara vamo, 30 tamo, 10 vamo, 8 vamo, 15 tamo. Nebitno kako to budemo raspoređivali. Svaki tjedan rubrika će ovdje na kanalu imati jedno posebno sučelje gdje ćete to moći pratiti bez ikakvih problema. Danas je 10.2. što znači do 10.2.2024. godine nema diranja, bit će disciplina svaki tjedan, danas je koje danas znam petak, znači svaki petak, svaki petak kupujemo, znači neće se dogoditi da jednom kupujemo nedjeljom, taj tjedan pada, onda sljedeći tjedan idemo prevariti sistem, sad je ponedjeljak, idemo sad kupovati ponedjeljkom. Ne, ova rubrika će se snimati svaki petak i kupovat ću svaki petak po 100 dolara, sljedeća 52 tjedna, ukupan ulog biti će 5200 dolara. By the way, kad već gledate ovaj dio, moram vam samo reći prije što se prebacimo na bitno iz ovoga, zapratite Instagram nalog, kripto teme, službeni nalog, ima i fake naloga, tako da pazite koji ste zapratili, bit će jako zanimljiva godina i tamo, družimo se i na TikTok, ovdje na YouTubeu, nemojte zaboraviti odključati sav sadržaj. Za tako malo dobivate tako puno kripto istrage, razno razna i videa, najnovije informacije iz kripto svijeta. Sve to ćete pronaći u videima koja su zaključana. Učlanite se i budite zajedno sa mnom na ovom putovanju. A sada idemo na mjenjašnicu koju sam odabrao za ovu DCA tehniku Dollar Cost Average za ovu godinu dana i zašto ću to raditi na mjenjačnici Bybit. Moji razlaz je zašto ću to raditi na mjenjačnici Bybit zato jer je ovo jedna od velikih mjenjačnica a nije toliko velika, još uvijek znači kao Binance, kao Coinbase, kao mnogi drugi i onda se puno puta dogodi ono što ja volim nanjušiti kad osjetim dobar projekt, pravi projekt, projekt koji ima utility i tako dalje, projekt koji bi mogao nešto ispričati u ovom crypto space onda se dogodi na Bybitu se taj projekt pojavi i tek onda mjesec, dva, tri dana kasnije se dogodi izađe na binance izađe na coinbase -u. Kad mnogi projekti izađu na binance ili coinbase oni su već odradili ali 50%, 100%, neki 300% rasta. Ja nekad ne želim čekati da mi projekt izađe na neku meni dragu mjenjašnicu, na neku mjenjašnicu veliku i tako dalje. Ja volim imati naloge na više mjenjašnica, želim biti uvijek spreman. Vi na ovoj mjenjašnici, by bit, ne morate imati uopće sredstva, ali dobro je imati nalog. Kad izađe neki projekt na neku mjenjašnicu, Trebate brzo reagirati. Odete vi na Coinbase, odete na vaš wallet, odete na Ledger, odete gdje god vi želite, prebacite onda na Bybit 100 dolara, 200 dolara, 20 tisuća, nebitno koliko, i kupite ono što želite kupiti. Ali uvijek je dobro imati spreman nalog. Ja ću sve ove DCA kupovine svaki tjedan odrađivati na mjenjašnici Bybit. Ako vi želite napraviti nalog, naravno, čeka vas u opisu ovoga videa link, a sada idemo odraditi moju prvu kupovinu. Ok, bacamo se na prve kupovine, bit će ih čak sedam, sedam, ispratite do kraja, Prva, naravno, glavna, najveća, ona koja je fokus danas biti će Bitcoin, u njega stavljam danas najviše i to će biti 25 dolara, znači idemo kupiti Bitcoin, on je trenutno po cijeni 21.774, ja stavljam 25 dolara u Bitcoin, buy BTC, buy, order je prošao, bacamo se na sljedeći, sljedeći će biti Fantom, Fantom, FTM, idemo pogledati Phantom, trenutno 0.44771 mu je trenutno cijena, 0.44771, znači prodaje se po 0.44834, ja ću onda ovo prepraviti da mi odmah prođe order, stavit ćemo u Phantom 20, znači 20 dolara kupujem Fantoma, buy Phantom, order je prošao, bacamo se dalje, Algorand. Jeste iznenađeni? Mnoga partnerstva, mnoge države, sva šta se radi, evo od Clintona fondacije, zadnja vijest velika i zato sam odlučio staviti u Algorand Algo, njega pratimo isto već dugo vremena, međutim evo on mi ide u moj prvi video u dolar kost evriš tehniku 0.25511 je trenutno cijena, stavit ćemo u Algorand 15 dolara, 15 dolara u Algorand da vidimo samo Uh, stavit ću ovu ovdje, ovu ovdje cijenu ćemo staviti da mi odmah prođe, buy, Algoran buy, order mi je prošao, znači riješili smo Bitcoin, riješili smo Fantom, riješili smo algoran, sada ćete se možda iznenaditi, ali moj sljedeći projekt je Hedera, hey HBAR, idemo dalje, 1, 2, 3, 4, brišemo, HB, HBAR, upisujemo, H bar evo ga ovdje, pokazuje znakove e, života nakon velikog partnerstva sa delom. mnoge stvari bi se ovdje mogle događati u budućnosti, ćemo to još i na kanalu i tako dalje, međutim ja ću ovdje staviti, trenutno je 0.0767676, znači stavit ćemo ovdje 10 dolara u HBAR, order mi je prošao, idemo dalje na poligon. Poligon Matic, Toliko dobrih vijesti ljudi moji, evo i danas ću snimati video sa nekoliko brutalnih vijesti baš na temu a, poligona i poligon je nešto što želim, što želim ispoštovati, što želim ispratiti, tako da poligon Matic evo ga trenutno 1.29, 1.2926, 1.29, stavit ćemo 5.0 jer mu cijena... Skače cijelo vrijeme, stavit ćemo 10 dolara u poligon, buy Matic, order mi još nije prošao, pričekat ćemo par sekundi da vidimo ako mi ne prođe, stavit ćemo malo veću ponudu, e, neću ga uopće ovaj, čekat, oće, neće, nego ćemo ga odmah ovdje, ova, ove dvije brojke ću prepravit, stavit ćemo na 1.23, stavljamo 10 dolara, buy Matic, e, buy 1.23. 3. zašto sam stavio 1.23, krivo sam stavio, nema veze idemo. idemo to prepraviti, ovo ćemo staviti cancel, stavit ćemo 1.3, ću staviti 10 po 1.3, buy matic, buy, kupio sam poligon matic, ostala su mi još dva projekta, još dva, chain link, chain link će biti sljedeći, da obrišemo matic, pišemo l i n, Velike stvari oko linka se događaju, velike stvari vjerujem da će se i događati, e, trenutno cijena 6.9338, trenutno tu ćemo staviti 10 dolara u, u, u chain link, samo da vidimo odmah ovdje, buy link, buy, order mi nije ni ovdje prošao, cijena se umeđu vremenu a, promijenila, tako da ćemo staviti cancel, po kojoj cijeni ga trenutno ovih ljudi žele prodat? po 6,9382, znači stavit ćemo 9,4 već skočilo, 9,4,1,0 ćemo staviti pa da vidimo na brzinu će proći, 10 dolara kupujemo, buy link, prošlo mi je ostalo još 10 dolara, još 10 dolara je ostalo, zar vi mislite da je meni moglo ovo proći bez da mi stavimo u kardano nešto, Cardano, Ada, ovo je Cardano moja rano i zašto Ada stalno pada, međutim dobre cijene su ovo, ja sam rekao već milijon puta u svojim videima da e, sve do 0.60 smatram da je dobra dolar cost average tehnika do tada, buy Ada 10 dolara kupujemo prošlo, idemo pogledat kako stojimo, idemo pogledat kako stojimo sada, kako to sada sve izgleda, spot, Evo ga, ovo su moje prve kupovine u ovom tjednu, najviše imamo naravno Bitcoina, 24.99, znači 25 dolara Bitcoina, 20 dolara Fantoma, 15 dolara Algoranda i onda imamo 10 dolara Link, Cardano, Matic, HBAR. To je to za sada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 projekata sam stavio u ovom trenutku, sljedeći petak stavljamo opet 100 dolara i tako svaki petak. Ako želite ispratiti ovu rubriku zajedno sa mnom ovih godinu dana. Pozivam vas naravno ako niste da se pretplatite na ovaj kanal, to je znači osnovica, to je korak broj 1, korak broj 2, naravno biti će da stavite jedan like ispod ovoga videa. Korak broj 3, ako želite puno više informacija, puno više sadržaja, otključana sva videa, 2 eura simbolično je članstvo, tako malo, a dobivate tako puno, pa vas pozivam da se i učlanite u ovaj kanal, zapratite na Instagramu, na TikToku, kriptoteme i vidimo se idući petak u ovoj rubrici. Pozdrav!